Ja sam sestra Miroslava Bradica, inače sam poglavarica ovog samostana i ove družbe. Bez obzira na moju službu, ja sam bila vrlo vesela, radošna i vatreno sam navijala za naše drage Vatrene. Zahvalna sam im za ovu radoš koju su nam pribavili, za ovu lijepu pobjedu koju su nam priskrbili. I molili smo za njih i molit ćemo i dalje za njih. I eto, neka im dragi Bog nagradi sav trud i neka im nagradi novim uspjesima i jednog dana i zlatom koji oni zaslužuju. A evo, u ime družbe ove sestara milosrdnica Svetovinka Paulskoga, ja ih pozivam da nas posjete ovdje u našem velikom samostanu u Frankopanskoj, a može i u Lužnici, kod dvorca Lužnica. Ima tamo i sportski tereni, pošto je u Lužnici dolje, pa ćemo krenuti. Evo, tu je nogometašica. Ako se usude protiv nas, neka probaju. Ja ću biti na golu. Ja ću biti sudac. Evo, moje ime je sestra Marija Zrno. Ja sam bivša nogometašica, a trenutno sam odgojiteljica i učiteljica. Pitaju nas svi kako smo se usudili izaći na ulice. Usudili smo se zato što želimo biti s našim narodom i ljudima, jer je to jedan od razloga zašto smo uopće i postale redovnice. Osim što želimo Boga slaviti i veličati, želimo biti u svoj narod i u dobru i u zlu, kako se kaže, tako da podijeljena radost je umnožena radost i mi smo željeli biti dio te radosne ekipe. Želimo zahvaliti našim vatrenima za veselje koje su nam priuštili. Željeli smo se veseliti s našim dragim sugrađanima, a kako smo došli na ideju za zvučnik i ostalo, razreći će nam sestra. Ja sam Marija Bernardica, inače sam ravnateljica dječjeg vrtića Svetog Vinka. A ideja za zvučnik i glazbu bila je ta, kada je bila bilo koja utakmica, znači naši klinci su dolazili u kockicama i onda prva utakmica kad je bila, nekako mi je bilo to prazno. Da sam se ja sjetila, pa mogla bi ja iskoristiti taj zvučnik. I onda smo mi snimili glazbu tu navijačku i svaki puta kada je bila utakmica puštali smo. E tako je ta ideja došla i do sestara, znači prvi puta kada je sa Brazilom mislim da smo donijeli taj zvučnik. I onda smo po samostanu Marija i ja hodale prije utakmice sa navijačkom glazbom. I u dogovoru sa svim drugim sestrama koje su s nama navijale, krenule smo na ulicu gdje su to ljudi jako lijepo prihvatili. I zahvaljujem se, evo, mi svi se zahvaljujemo svim navijačima koji su s nama pjevali, veselili se. I eto, to je to. Da. Evo, mi samo želimo reći da ne želimo mi biti u centru pozornosti, to su naši vatreni. Mi smo samo bili dijelić onog, one kapi u moru koju su nam oni priuštili i priskrbili. Naše bitke vodimo na jednom duhovnom terenu. Mi smo prije utakmica, za vrijeme utakmica, zajedno i pojedinačno. Tako da ovo je zajednički iznesena bitka kako na duhovnom polju, tako i na onom nogometnom terenu.